Dobrodošli u Pozitivno. Znate li što je debeli četvrtak ili kako kažu debo četvrtak? Vjerujem kako o ovom običaju sve najbolje znaju bunjevački Hrvati, a debljao se i naš Josip Stamtić. Kraj pokladnih okupljanja u Bačkoj najavljivalo je, kao i u cijelom katoličkom svijetu, razdoblje svakovrsnog odricanja. Očito skloni dobrom zalogaju, stari bunjevački Hrvati u uskrsnicu post željeli ući spremni, sa dovoljnim zalihama energije. Iz takvih je nakana, tumači se, nastao običaj nazvan debeli, odnosno, kako bunjevci kažu, debo četvrtak. Posljednji pred korizmu, kada se moralo 9 puta jesti. Pred korizmu, mislim, dosad se jelo i pilo, što kaže, sva što smo kuvali, redom šta se došlo. A sad kad dođe debo četvrtak, znači tu se kuva paprika smo, to je kao, mislim, tradicija bila, bar kod mene, kod nas, na salašu, da se kuva paprikaš i pekli su se fanki. Uvodi nas Krista iz sela Đurđina u priču o debelom četvrtku i najslađem desertu bunjevačke kuhinje, domaćoj pokladnici, koju bački Hrvati zovu fanak. Za pripremu su potrebni brašno, mlijeko, sol, šećer, kvasac, mineralna voda, te vješte i snažne ruke. Ovo je mene moja mama naučila. Nažalost, nije više sa mnom, ali... A i jeste. Ona je bila poznata i kuvarka, kuvala po svatovima i pekla fanke. Moja Mariška. Od onog tista što smo već uradili, kad smo došli, evo sad ćemo početi da pravimo. Evo ti, Kristo. Evo sad ćemo početi da i pečimo. Napravimo malu, razvučemo. Sad su već ono što treba, nisu kao oni, ali sad su već ono što treba, što vidiš. Naša sugovornica godinama je glavna kuharica zadužena za bunjevačke fanke u Domu Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. Na debeli četvrtak s pomoćnicama ispeče ih oko 2000. E vidiš, ovi su dobili sve svoje što treba da dobiju i oni su već, imaju veće plaše, a to zavisi kako razvučem, kako napravim. Ajde, recimo, tu rupicu dole. Debeli četvrtak i fanke, koji su simbol toga običaja, DSHV pretvorio je u instituciju susreta. Masovno okupljanje, kada se ovdje u susrednoj prostoriji peklo i po 2000 fanaka, je bilo u moje vrijeme, kada sam ja bio dogradonačelnik Subotice, to je bilo 2004. Tradiciju je nastavio i aktualni čelnik stranke, koji taj skup smatra čuvarem zajedništva, nacionalnog i političkog identiteta. Mi jesmo politička stranka, ali ovom gestom želimo jasno poručiti da je i nama stalo do čuvanja kulturne baštine. Na druženjima se uz fanke posljednjeg četvrtka pred korizmu okuplja na desetke članova simpatizera i suradnika stranke. Jako su dobri fanci, uvek treba ovako proslaviti ovaj debo četvrtak da jedemo 9 puta na dan, malo da čuvamo kile, ali dobro, jednom godišnje može. Treba je čuvati, ali je nažalost na više strana koji prela, više je prela nego dana i to ti je kontra, ne znaš di ćeš. Običaj javnog okupljanja na debeli četvrtak uz fanke proširio se tako njegovo i druge zajednice mjesnih Hrvata. Pa tako u toj deliciji svake godine uživaju i naši sunarodnjaci na sjeveru Bačke i u Podunavlju. Često možemo čuti kako su djeca naša budućnost. Zato trebamo istinski podržati sve one koji im pomažu u rastu i razvoju. A upravo takvu priču donosi nam naš Niko Kostanić. U Dugom Selu, gradiću pored Zagreba, već 74 godine djeluje udruga Društvo naša djeca. Društvo je nevladina, neprofitna, nepolitička, humanitarna i odgojna udruga koja u javnom interesu vodi akcije i aktivnosti za dobrobit djece. Prvenstveno su to nekakve besplatne radionice, osiguravamo besplatno ljetovanje u našem odmaralištu u Velom Lošinju. To su kreativne radionice, uglavnom gdje, ne znam, pokušavamo tu finu motoriku malo doraditi, razvijanje socijalnih vještina, briga za druge, naravno razvoj filantropije kod djece i zapravo želimo da ih naučimo da volontiraju, da rade nešto za dobrobit drugoga. Prošle godine članovi i prijatelji ove udruge odradili su 2500 volonterskih sati.
Pored volontiranja, tu su sportske aktivnosti, planinarenje, škola plivanja, radionice čitanja, kvizovi. A svake godine održavaju i dječji tjedan. I uvijek tu dogovaramo nekakav susret sa gradonačelnikom ili načelnicima općina, gdje oni iznose svoje nekakve, ajmo reći, ideje ili želje ili neke stvari koje misle da se treba poboljšati u njihovoj lokalnoj zajednici. I kroz taj nekakav monolog, odnosno dijalog, pokušavamo da oni utječu zapravo na život u svojoj zajednici i da ih potaknemo da budu proaktivni. Božićne i uskrsne radionice posebne su drage najmlađima. Za Uskrs naravno bojamo jaja, evo jedno jaje je tu i za nas. S njim smo sudjelovali na gradskoj manifestaciji, prije se to zvao Ususret Uskrs, od prošle godine se zove Uskrs kod Draškovića. Znači bojamo jaja, ali na te nekakve tehnike upotrebljavamo da tu oni rade na toj finoj motorici, razvoju kreativnosti. A kroz Božić, evo da, pripremamo se, znači ono kako ide, kako kreće advent, tako ne znam, pripremamo adventske kalendare, adventske vjenčiće, radimo čestitke, sijemo pšenicu sa njima, ukrašavamo te zdjelice, koristimo nekakve materijale koji su, recikliramo materijale i od toga radimo posudice za sijanje pšenice. Uz to naravno onda pričamo i o Svetoj Luci, radili smo ove godine isto od prirodnih materijala ove štalice. Uz to smo naravno ispričali priču i o Sveta tri kralja. Pošto je ova udruga stara 74 godine, pitali smo njezinu predsjednicu koliko se djeca danas razlikuju od nekih prijašnjih generacija. Današnja djeca zapravo kroz te sadržaje koje im se nude kroz digitalne uređaje, izmjena brzih događaja, to njih je jako teško zapravo zadržati njihovu pažnju. Jel? To je ono što smo mi danas primijetili da je problem. I nekretanje, jel? Te stvari koje mi pokušavamo kroz svoje aktivnosti poboljšati. Drugačije, znači, koliko smo shvatili kroz priču sa našim bivšim voditeljima, djeca su puno se više družila prije, bila su otvorenija, malo su lakše sklapala prijateljstva nego današnja djeca. Kad borave recimo u Velom Lošinju, tu baš radimo na toj socijalizaciji i zapravo nekakoj brigi o sebi, ali i o drugima. Kažu da su djeca naša budućnost. Trebamo li se brinuti o njoj? Udruge poput ove tu budućnost čine ljepšom za sve nas. Naša gošća je profesorica Učiteljskog fakulteta Katarina Aladrović-Slovaček. Evo najprije recite koje kolegije predajete. Predajem kolegije jezično izražavanje, hrvatski jezik za predškolce i za učitelje, jezične igre i učenje hrvatskog jezika i govorne vještine učitelja i odgojitelja. Bavite se hrvatskim jezikom, poznajemo li svoj jezik i uči li ga se dovoljno? Pa zapravo teško je jako pozitivno odgovoriti na ovo pitanje. Poznajemo svoj jezik, međutim u javnom prostoru dosta je prisutna funkcionalna nepismenost. E sad, je li to posljedica toga što se ne uči dovoljno ili jednostavno je posljedica utjecaja različitih medija, osobito na govor djece i tineđera? To je zapravo pitanje koje se ovih dana, općenito ovih godina, promatra s različitih aspekata istraživačkih. Užasna specijalnost, razvojna obilježja dječjeg jezika i jezične igre, pa pojasnite. Razvojna obilježja dječjega jezika zapravo je koliko djeca znaju jezik u određenoj dobi. To je bila tema moje doktorske disertacije. A jezične igre su igre koje nam pomažu da djeca bolje i lakše usvoje hrvatski jezik. Znamo da je hrvatski jezik slavenski jezik, svi znamo da je prilično težak i ako se sjetimo svojih osnovnoškolskih, srednjoškolskih dana, znamo da je to zahtijevalo dosta rada, osobito u području pravopisa i gramatike. Tako da su jezične igre zapravo izvrstan način, izvrsna strategija kako da djeca zavole svoj jezik i kako da ga što bolje, sa što manje zamora i sa što nekako brže, oni kad su u igri, oni zapravo uče tako da ni ne osjećaju da se igraju, vrijeme im brzo prođe i onda su i uspješni. Kako konkretno izgledaju dječje jezične igre? Jezične igre zapravo su igre koje mi poznajemo neke kao društvene igre ili kao
tjelesne igre, odnosno funkcionalne igre u koje se umeće sadržaj jezika. Primjerice, kad djeca uče pridjeve, sigurno je poznato da već u ranoj dobi djeci čitamo bajke. Zašto im čitamo bajke? Zato da upoznaju to jedno bogatstvo jezika, osobito recimo prošla vremena i pridjeve koji nam objašnjavaju kako je, što čije, što od čega je što. Pa primjerice, djeca već u ranoj dobi nauče pridjev drevni. Međutim, kada dođu u školsku dob, onda vrlo često ta produkcija se znatno smanji, pa jedno recimo istraživanje koje sam radila s kolegicom Cvikić pokazalo je da djeca mlađe školske dobi najčešće upotrebljavaju samo tri pridjeva. To je sve im je dobro, sve im je lijepo i sve im je super. I nekako sve ono što su naučili ranije, sve ono o čemu su čitali, nije dovoljno aktivno, odnosno negdje se to izgubilo. E pa ove jezične igre baš pomažu u tome da primjerice djeca umjesto da stavimo im nekakav tekst, književno umjetnički ili bilo kakav drugi, i da oni traže pridjeve, što je isto jedan od načina poučavanja, u jezičnoj igri oni se dižu u krug, oni u krugu primjerice se predstavljaju pridjevom koji ih opisuje, mogu se dodavati lopticom pa uključiti tijelo, i to je zapravo u tom smislu oni će lakše, evo, konkretno naučiti pridjeve, a onda i neke druge sadržaje koji su za djecu prilično zahtjevni, osobito gramatika, i tu bih istaknula recimo pravopis. Svi se sjećamo igre Gradovi, države, sela. Ta igra izvrsna za recimo pisanje višečlanih naziva, odnosno ovladavanje pravopisnom normom, i može se odlično iskoristiti u mlađim razredima osnovne škole. Neki smatraju kako bi djeci trebalo pisati jednostavnim riječima, neki opet kako bi trebalo koristiti nekakve zahtjevnije riječi. Gdje je tu mjera i što je najbolje? Što se tiče slikovnica, tu bi trebalo voditi računa upravo o tim razvojnim jezičnim obilježjima. Primjerice, dijete koje ima 5 godina, po nekakvim procjenama u svom vokabularu ima recimo 4 do 5 tisuća riječi, ali u svojoj rečenici, optimalna rečenica za dijete koje ima 5 godina je zapravo od 4 do 6 riječi, odnosno jedna riječ manje ili više u odnosu na njegovu dob. Trebalo bi voditi računa da se nepoznatim riječima ne objašnjavaju nepoznate riječi. To vam mogu ilustrirati vrlo jednostavno zašto djeca imaju u 5. razredu problema s povijesti ili geografijom, primjerice. Imate u 5. razredu, oni trebaju znati što je uzrok, što je povod i što je posljedica Peloponeskog rata. Dijete koje ide u 5. razred, a sada možda i mi odrasli, kada razmišljamo o tim trima riječima, znamo li mi točno što znači uzrok, posljedica i povod? I kad dijete treba objasniti što je to, a da zapravo i ne razumije točno što znače te riječi, ima problem. Dakle, to se često pojavljuje baš u 5. razredu kada djeca dobivaju geografiju i povijest, ali ovo ranije što smo razgovarali o slikovnicama, o knjigama koje djeca čitaju, isto tako mogu povezati s popisom lektire. Dakle, neke klasike koje smo mi čitali, primjerice Vlak u snijegu ili Čudnovate zgode Šegrta Hlapića, iz naše perspektive se to čini izvrsnim knjigama. One jesu izvrsne knjige, ali postavlja se pitanje jesu li te knjige primjerene, odnosno jesu li jezično dobre za današnju djecu. Naravno da ne treba sve biti jednostavno i ne treba sve pojednostavljivati, jer to je neka tendencija, ali ako znamo da primjerice Čudnovate zgode Šegrta Hlapića imaju 13,5 riječi prosječno u svojoj rečenici, da većina rečenica počinje veznikom jer, što znači da su te rečenice zavisne i da je to takozvana inverzija, djeci to ometa razumijevanje. I dijete koje ide u 3. razred, koje ima 10 godina ili 4., ono teško razumije Čudnovate zgode Šegrta Hlapića, još k tome što je primjerice u tome romanu ima jako puno arhaizama. Jedan od njih je primjerice riječ košarač. Ja sam odrasla u Slavoniji gdje su košarači postojali, ali ja ga nikad nisam vidjela i ne znam. Dakle, a išla sam dosta davno u školu, pogotovo današnje generacije, čak koje žive u manjim mjestima, jako im je teško to razumljivo. Tako da zapravo ne treba sve pojednostaviti, ali definitivno treba voditi računa što djeci dajemo, prije svega zato da bismo ih motivirali za čitanje. Jer mi kad dobijemo motiviranog čitača, on će poslije čitati sve ono što ga zanima, pa možda i nešto što će biti više od toga. Koliko je dječje doba prigodno za učenje jezika i radi li se to dovoljno?
Da, dječje doba je izvrsno. Imamo vrtiće u kojima odgojitelji rade izvrsne stvari, baš zato što djecu potiču na slušanje, na govorenje, što su osnovne jezične djelatnosti u toj ranoj dobi, onda sa školskom dobi započinje učenje čitanja i pisanja. Mislim da se radi dobro, mislim da učitelji i odgojitelji dobivaju dobru naobrazbu u pogledu toga, međutim ono što je s druge strane izazov, to je vrijeme u kojem živimo, gdje je djeci zapravo sve nekako servirano jako brzo i jako puno vremena. Istraživanja pokazuju, 2020. godine u Hrvatskoj provedeno istraživanje pokazuje da djeca čak i predškolske dobi provedu dnevno 2 do 3 sata na različitim ekranima. Što je zapravo jako puno i njima se tamo stvari događaju jako brzo. I baš zbog toga njihova pažnja je smanjena u odnosu na neke generacije prije. I strategije, metode koje su se koristile ranije definitivno se moraju mijenjati i prilagođavati novim generacijama i mislim da tu ima jako puno prostora i baš osobito da se radi na jezičnim djelatnostima, što je usmjerenje kurikula za nastavni predmet hrvatski jezik koji je izašao 2019. godine, a to je da se radi na svim četirima jezičnim djelatnostima jednakomjerno. I slušanje, i govorenje, i čitanje, i pisanje. Ranije je dosta toga bilo fokusirano na čitanje i pisanje, međutim mi ne možemo zanemariti slušanje, jer dakle, danas djeca jako puno informacija primaju i da jednostavno znaju ih selektirati. Vi ste logoterapeut, koliko nam međusobni razgovor može biti terapija? Itekako nam može biti terapija. Logoterapija je zapravo usmjerena na to da pronađemo smisao, odnosno da čovjek, ako nađe smisao u bilo čemu što radi, da će on biti na neki način izliječen. Odnosno, važno je u svemu što radimo naći smisao, pa bile to i neke stvari koje ili nekakve situacije kojima nismo zadovoljni ili nam nisu baš one koje smo željeli. Komunikacija s drugima nam itekako treba. Živimo, opet, već sam medije dotaknula, ali živimo u vremenu kada smo više u nekom virtualnom svijetu, ne samo djeca, nego i odrasli, i upravo zbog toga imamo poteškoće u međusobnoj komunikaciji. Zapravo nam nedostaje onaj dio iz kojeg mi puno čitamo, a to je ta neverbalna komunikacija. Tako da mislim da nam razgovori, da svaki čovjek koji ima jednog prijatelja, već mu manje treba terapeut, jer može se upravo tim govorom iskazati ono što ga muči. A svaki onaj koji gleda onoga tko govori, iz njegove neverbalne komunikacije može iščitati je li to zaista tako. I tu se zapravo već krije nekakvo rješenje, odnosno ideja toga što čovjek govori, je li to što govori upravo onako kako se on verbalno izražava. Tako da mislim da nam međusobni razgovori su itekako potrebni. Koliko u logoterapiji može pomoći Biblija? Biblija može puno pomoći. Znamo da je to knjiga nad knjigama. I postoji, dakle, puno metoda kako Bibliju iskoristiti u terapijskom smislu. Tako da biblijski tekst može biti poticaj za razgovor, poticaj da se prijeđe na takozvanu životnu stranu, kako to tumači se u bibliodrami, odnosno da taj biblijski tekst naprosto doživimo u sadašnjem svom životnom trenutku. I u tom smislu Biblija itekako može pomoći u logoterapiji i u terapiji općenito. Vi ste u sve ovo aktivni u svojoj župnoj zajednici, pa što radite? Ja bih rekla, ja sam odrasla u Slavoniji, tamo sam bila jako vezana u župu i svirala sam, pjevala, čitala, glumila sve što je bilo potrebno. I kada sam došla na studiju Zagreb, onda sam se jedno vrijeme zapravo tražila gdje bih ja to se aktivirala, jer mi je to jako nedostajalo. I kad sam ja došla na studij, iste godine osnovana župa Blaženog Alojzija Stepinca ovdje na Savici, gdje sam i stanovala. I s vremenom sam se uključila aktivno u život župe. Danas sviram, ponekad prema potrebi.
pjevam u zboru, vodim liturgijske čitače i vodim biblijsku zajednicu. Evo, posebno sam ponosna na liturgijske čitače jer smo okupili velik broj djece, mladih, starijih, dakle koji imaju redovito tečajeve, odnosno svake godine obnavljamo to znanje, usavršavamo ga, ali i na svoju biblijsku zajednicu koja je aktivna već treću godinu i okuplja baš jednu jako dobru grupu ljudi. Treba li svjedočiti vjeru u javnosti i koliko je ona važna za identitet naroda? Mislim da vjeru treba svjedočiti i nekako volim da zapravo moja djela svjedoče vjeru. To je neki moj životni moto. Ne znam koliko uspijem u tome, ali to bih željela. I je, vjera je dio identiteta, nešto što ste dobili kao dar ili nešto što vam je poklonjeno u obitelji u kojoj ste odrasli. I mislim da zapravo svakodnevno vjeru treba svjedočiti, ponekad možda tiho, ponekad glasno kako je potrebno, ali nikada to, uvijek ta djela zapravo trebaju govoriti o vjeri. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljnjem radu. Hvala puno vama. Mnogi u današnje vrijeme tvrde kako nemaju dovoljno vremena. Što mislite, stigne li majka četvero djece napisati roman? Ako mislite kako to nije moguće, razuvjerit će vas naša Marina Fiogabut. Kazališna redateljica i književnica Tea Agejev objavila je prvi roman Jasna slika ljubavi. U njemu posve jednostavno progovara o dubokim društvenim temama. Slike se pretapaju s prirodom, umjetnost sa životom, žena s muškarcem, otok s kopnom, spoznaja s Bogom. Pa evo, neću vam otkriti baš sve o čemu se radi u romanu, ali mogu vam reći otprilike da naslov sam skriva jednu igru riječi. Radi se o jednoj likovnoj umjetnici koja u svojoj mladosti na neki način pobjegne od svojeg dodatačnog života i onda ju, otkrivajući ljubav i razne ljubavi u svojim životima, pratimo kako ona se razvija i kao umjetnica, i kao žena, i kao supruga i majka. Na neki način možemo reći da, evo, kako se ona približava Bogu, tako ta slika ljubavi postaje jasnija. Roman je napisala iz želje da njezine prijateljice iz književnog kluba dobe ljubavni roman koji će ih razveseliti stilom, suvremenosti i vrijednostima koji će prepoznati kao svoji. Čitatelji kažu da se lako i brzo čita i da je duhovito. Tako da, evo, zato što se radi kao o nekim pametnim stvarima, ne znači da je knjiga dosadna. Dapače, evo, ljudi kažu da je ovako, ove mame s puno djece, da ju ne mogu prestati čitati, a kad to kažu mame sa 4, 5, 6 klinaca, onda to znači da se stvarno lako čita. Dotaknula se i teme današnjeg položaja žene u društvu i obitelji. Mislim da je, evo, žena kao majka i kao nositeljica života uvijek bila važna, pogotovo u našoj katoličkoj crkvi i našoj vjeri. U današnje vrijeme se možda neke okolnosti mijenjaju i zanimljivo je pisati upravo o tome kako taj neki vječni uzor koji pokušavamo nasljedovati je našu Majku Božju, kako to možemo primijeniti u svijetu danas, u životu danas. U otkrivanju i produbljivanju svoje vjere kroz ljubavnu i bračnu avanturu priča prerasta u uzbudljivu sliku života jedne pomalo neobične, a opet prepoznatljive hrvatske obitelji. Znači, roman ima svoju radnju, svoj sadržaj, neovisno o svoju napetost, neovisno o vjerskoj podlozi, ali apsolutno mi je važno zato što jedan dio radnje je i obraćenje i pronalazak vjere i evo, mislim da nekad bez te neke vertikale bi ovaj roman bio puno siromašniji. Jedan dio uobličen je u monodramu, no ne brinite, ako ste je i poslušali, to vam neće pokvariti roman. Naravno, na početku se besplatno ljetovanje činilo kao super ideja, ali s vremenom se pretvorilo u posao kao i svaki. Iako je ljepše sjediti na rivi nego na blagani. Ali što je ljeto duže trajalo, sve sam bolje shvaćala prednosti solidne tvrtke i razmišljala o povratku u Zagreb. A onda se pojavio Dinko. Kad sam ugledala natječaj za Krančić, onda mi se činilo zgodnim da pokušam nešto završiti do roka. I tako sam izvukla iz ovog romana jednu liniju radnje. Ta monodrama je adaptirana u međuvremenu i u radiodramu koja je već izvedena u režiji i izvedbi Sanja Nikčević.
i Roberta Kurbaša glumca. A sama monodrama je na Krančiću dobila prvu nagradu. Roman bi mogao zaživjeti i na kazališnim daskama, a Teo umeđu vremenu ne miruje. U pripremi je novi, ovaj put kriminalističkog žanra. Rođen je na otoku Braču, ali je već godinama župnik jel se na otoku Hvaru. A kako se snašao na susjednom otoku zna naša Maja Zrnić. Prošlo je već više od 50 godina od svećeničkog ređenja generalnog vikara Hvarske biskupije i omiljenog jelšanskog župnika monsignor Stanka Jerčića. Dakle, rođen sam prije evo skoro 75 godina u Pražnicama, malo mjesto usred otoka Brača. U Pražnicama sam rođen u obitelji vrlo brojno, puno djece, dakle kao zadnje, deveto dijete u obitelji. I tu sam primio sakramente, završio osnovnu školu, zapravo 4 razreda, onda 4 od 5. do 8. u Pučištima, to je kao općinsko središte. I odatle krenuo u Sjemenište u Splitu. U Splitu je završio gimnaziju te upisao studij teologije. I usred prve godine teologije pozvan u vojsku i JNA odslužio najprije ono vrijeme obuke 6 mjeseci u Kninu, a potom u Puli na vojnom aerodromu i nastavio poslije toga bogosloviju. Nakon završetka studija teologije vratio se na svoj rodni Brač. Zaređen za svećenika isto u Pražnicama i tu imao i svoju mladu misu 15. lipnja 1973. I poslije onda imenovan za župnika u Seljcima na Braču i tamo ni manje ni više nego 27 obilatih godina ostao župnik. Hvarska biskupija se prostire na 3 srednjodalmatinska otoka, Hvar, Brač i Vis, i po tome je jedinstvena. Svećenici ne samo da znaju promijeniti župu, nego i otok na kojem obavljaju svoj poziv. U dogovoru sa biskupom tadašnjim ordinarijem Slobodanom Štambukom, a on inače iz Selaca i rodom, to je njegovo rodno mjesto, on predložio, nije, kaže, neću te nakon ovoliko godina jednostavno dekretirati, nego mislim da je bilo dobro da se prebaciš u Jeljsu i eto, 2004. sam onda preuzeo službu župnika u Jeljsi. Inače je onda bila još u to vrijeme uzrečica ovdje po Hvaru, da njima s Brača dolaze popi i muli. Dakle, svećenici jesu onda. Gotovo 90% svećenika u službi bili su Bračani. Sad se to promijenilo već. I naravno da su onda te muli i mazge također oni nabavljaju na Braču, ali eto, malo se razrijedilo. Malo je i manje uspijevaju sada i popi i muli. Jel? Na kraju smo monsignor Stanka pitali da li bi išta promijenio u svom životu. Često se citira izjava nekog, ne znam, svetog svećenica, kad bih se 100 puta rodio, 100 puta bih bio svećenik. On je to htio reći da nikad nije požalio što je postao svećenik i kad bi opet birao iznova da bi opet izabrao, mislim da tu se mogu poprilično staviti na te njegove frekvencije. Povodom 50. obljetnice svećeničkog ređenja, Jelšani su monsignor Stanku priredili veliko misno slavlje. A on, čini se, ne posustaje. Svoje zlatne godine života provodi kao župnik u Jelsi, a pronađe vremena i za pisanje eseja i pjesničkih zbirki. Tko je velik? Poruku čuj, jer od javora grana, da nije visok tko na visu stoji, ter tuđe metre kao svoje broji, poslušaj o tom pjesnika i bana. Htjet biti velik, grijeh to ipak nije. Čovjek se k nebu propinjati smije, čak mora hoće kršćanin se zvati. Ali pritom treba po Isusu znati, ako se hoćeš vinut među svece, valjati doseć veličinu djece. Poštovani gledatelji, evo jedne misli za kraj. Ako se uzdaš u Boga, izdržat ćeš svaku oluju. A vi dalje budite uz nas, potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRTi. Pišite nam na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.